ja sam kruh živi koji sam sa neba sišao, govori Gospodin. Tko god bude jeo od ovoga kruha, živjet će u vijeke. Gospodin s vama. Ist duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme govoraše Isus mnoštvu kraljevstvu Božjem. Dok bijaše na izmaku, pristupe Daka i 12-torica, pa mu reknu: otpusti svijet, nek pođu po okolnim selima i zaseocima, da se sklone i nađu jela, jer smo ovdje u pustu kraju. A on im reče: odajte im vi jesti. Oni rekoše: nemamo više od 5 kruhova i 2 ribe, osim da odemo kupiti hrane za sav ovaj narod. A bijaše oko 5000 muškaraca. Na to će on svojim učenicima: posjedajte po skupinama otprilike po 50. I učine tako, sve ih posjedaju, a on uze 5 kruhova i 2 ribe, pogleda na nebo, blagoslovi i razlomi, pa davaše učenicima da posluže mnoštvo. I jeli su i svi se nasitili, i od preteklih ulomaka nakupilo se 12 košara. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Po riječima Svetog Evanđelja izbrisali se naši grijesi.